Raznoliko nadahnut opus sa zidova galerije Waldinger poziva promatrača da pobliže pogleda što koja fotografija pokazuje i priča, a priča priču same autorice, o mjestima na kojima se slučajno zatekla, do nekih osobnih preokupacija. Bavi se tako i tamnoputim ženama, mentalnim zdravljem, ali i prosvjedima na kojima je zabilježila trenutke borbe nekih pojedinaca za određena prava. Primjerice, u ciklusu fotografija sa prosvjeda iz 2020. vide se ljudi u ustanku protiv nepravde, vide se ljudi u dirljivim situacijama koji se zalažu za uzajamno poštovanje i uvažavanje, mogu se vidjeti ljudi u zanosu prosvjeda, ali imam i autoportreta. Kako autorica često spontano fotografira, kaže da nije isključeno ni da u Osijeku u budućnosti bude stvarala neki ciklus fotografija i možda izlagala na nekim idućim danima austrijske kulture. Gdje vi vidite najveću poveznicu dviju zemalja na kulturnom polju? Pa mislim, prvo jedna vrlo važna poveznica je glazba. Tu imamo stvarno puno poveznice, oni koji recimo koji su tu živjeli, kao Franz von Suppier koji u Splitu živio pa je onda komponirao operete i glasi kao i se vodi kao veliki austrijski skladatelj, ali on je živio i tu isto proveo, ali i književnost. Imamo priliku u ovim danima austrijske kulture pogledati nekoliko lijepih izložbi koji su zapravo uglavnom, osim ove koju danas imamo prilike vidjeti na samom otvorenju, gdje je Austrija došla autorica iz Austrije, imamo priliku vidjeti dvije izložbe koje su radili studenti našeg sveučilišta. Jedno su radili studenti umjetničke akademije, dakle Akademije za umjetnost i kulturu, i napravljeni su zapravo stripovi koji govore o djelima Aleksandra Rode, austrijsko-hrvatskog pisatelja, a jednu su radili studenti njemačkog jezika i književnosti, gdje su zapravo se bavili temom ekologije i na neki način povezanosti kulture Austrije i Slavonije. Poveznice austrijske i hrvatske kulture imaju korijene u dalekoj povijesti, kada su Slavonija i Hrvatska bile dijelom Austro-Ugarske monarhije, a danas je austrijska čitaonica mjesto koje čuva austrijsko kulturno nasljeđe u Osijeku i promovira ga u okviru Dana austrijske kulture.